Evo ga, ovo me je dosadilo u ovoj košnici. Interesantno, makar je spuštena dva nastavka, vodište ipak je nakon vrcanja odlučio u rojenje. Evo ga vrti u zraku, vidjet ćemo gdje će. Ko je ludilo? Očito je lipa ovih desetak dana dala peluda inputa onoga koji potiče rojenje, a to su ovo par sto grama dnevno. Evo ga i dalje vrti, ovdje oko ih šljiva, ali počeo i na lipu, čini se da je ipak lipa krivac. Evo je u punom cvatu, pčele su na njoj. Tamo će on na jedno mjesto gdje se inače oni love. To će biti dobro, to je relativno nisko. Evo ove rašlje ovdje, ova grana. Tu ih je 3-4 se uhvatilo. Vjerujem da i ovaj cilja da dođe tu. Nešto očito ima na ovome. Ostalo je do duše i voska, jer jedan je bio možda dan, dva. Ide tu, odlično. To je na 2 metra visine. Da, evo ga. Nije prošlo 2-3 minute, već se nazire lijep komad. Neka se pokupi dobro, još one vrte. Biće red. Ogrnut, šta je tu? Malo je u rašljama, ali to je okej. Evo, to je mjesto na južnoj strani. Te rašlje zaista su interesantne za rojeve. Neka, neka se lovi. Evo ga, ulovio se u rašlje i ono što uvijek kad skinem rojeve, reakcija na vodu je dobra. Blago špricanje, na taj način možete roj i zadržati da ne odleti jedno vrijeme. Misli da je kiša pa se klupča u hrpu i naravno kod stresanja dobro je uzeti rukavice, nikad ne znate je li on dobro raspoložen ili baš i ne za suradnju. Idemo sad to riješiti. Evo ga. Znači, strešen i zakačiti što bliže pletaru. I slobodno iz ovih rašalja smetite sve pčele. Nemojte se patiti ako ne možete drmati, ako je debela grana. I ovako blizu, kad bude, pčele će se vrlo brzo vratiti na pletaru. Čak možda ovdje i van sleti matica. Ona ide na mjesto gdje je bila. Evo ga. Sad ćemo ga pustiti, nek se pokupi. Evo ga, lijepo se ih pokupio, smirio, sad može ići na novu lokaciju. E, bome mu je vruće, ali neka, bude se on smjestio.